u Danielu mogu reći samo riječi hvali. Kad je u pitanju njegov odgoj, kad je u pitanju njegov odnos prema školi, prema školskim obavezama, prema drugovima. I gledajući sa svih ostalih aspekata, dakle, od Danielu mogu reći samo ono najbolje. Za mene je odličan, samo se manje viđam u posljednje vrijeme. Pošto ima zaista puno obaveza i to je to, inače je odličan. Danijel je izvrstan momak koji dobro pjeva, to smo svi se uvjerili. Čak nam je predsjednik i odjeljenja. Danijel nema djevojku i nije zaljubljen. Zato plačem, Boga molim, da je vrati, jer je volim, sve ću dati. Sad idemo na jedno mjesto gdje sam proveo većinu svog života, a to je fudbalski teren. Hoću samo malo sreće, znam da vratiti je neće. Ima ljubav, ali kome da je da... Uvijek je bio pozitivan dječak, pravio atmosferu u ekipi, trenirao je veoma dobro, pokazivao je veoma dobre rezultate na testiranjima, je bio među najboljim dječacima i pokazivao je veoma veliki talenat za fudbal. I kad smo gubili i kad smo pobjeđivali, on bi tu taj dio koji bi atmosferu digao i popravio. Tvrdoglav, iskren, radišan u onom što želi, ide do tog kraja, do cilja tog što zacrta za sebe. Do Danijela je jako teško doći, on sve sasuša, ali uvaži tek nakon 2-3 dana. Savjetujem ga sam da bude iskren, pošten i realan. Najviše smo razmišljali kako da dijete uputimo da ne bude na cesti, da ne bude puno, kao što vidite, današnjica pored kompjutera i tako dalje. Usmjerili smo ga kroz sport. Samo je opušteniji kad nisu kamere u pitanju, dosta je veseliji, voli se zezati, plesati. Kad se kamere uključe, on malo se povuđe. Ja i supruga smo mladi i volimo društvo, volimo družine i to je on od nas naslijedio. I kao što vidite, Danijel je uvijek tu je kuća puna, uvijek tog društva. Rijetko me spomene u šao za MBT. Oprostim to nekako. Danijel nas nikad nije znači izneverio. Doba je, povjerenje maksimalno imamo u njega i to je to. I bolje da se ne vidimo nikad, ne živimo u istom vremenu. Ja imam prošlost, imaš budućnost, novi su između. Najviše kod Danijela volim upornost. Danijel i ja se rijetko svađamo, ali opet se na kraju složimo, kao i svaki brat sestra. Tu smo jedno uz drugog uvijek, pomažemo, potpora smo jedno drugom. A ja nisam kriv, nikome dužan se dok sam živ. Pred Bogom priznaću sve, ne bojim se da varala si ti. Ti imaš dug zbog ove ljubavi, Bog nek ti oprosti.